Evo, naše glavne zamjerke o kojima smo i pričali u prvom čitanju saborskoj proceduri su da nije dovoljno napravljen iskorak onako kako je on trebao biti, a to je trebao biti iskorak koji omogućuje neovisno življenje korisnika i uključivanje u zajednicu. Nažalost, broj sati ne odgovara propisanih ovim zakonom, ne odgovara potrebama korisnika. O tome smo vrlo jasno govorili, niti po jednoj korisničkoj skupini, niti po jednim načinom na koji je onako propisano. Jer dolazimo do toga da je birokratski propisujemo potrebe korisnika prema podacima iz registra, a ne u komunikaciji sa osobama s invaliditetom i njihovim potrebama. To je ono velika zamjerka i to je ono što stvarno otkud ministarstvo nije trebalo ni kretati u taj postupak ako nije razgovaralo sa osobama s invaliditetom, ako nije uzelo u obzir njihove potrebe, a ne da se oblikuje cjelokupni zakon prema podacima iz registra daleko od osoba s invaliditetom. Također, ono što je glavna zamjerka nama je bilo da pojedine odredbe nisu propisane, poput radna asistencija koja uopće nije uvrštena u zakon. Nadalje, zapreke, primjerice, kod roditelja njegovatelja koje žive, odnosno osobe s invaliditetom čiji članovi imaju status njegovatelja, žive u obitelji, nemaju pravo ako se radi o višečlanim kućanstvima, nego samo ako ima više osoba s invaliditetom u tom kućanstvu. I sve je to ono vrlo što je to ono vrlo zapravo opasno, što udaljava ovaj zakon od onoga što je trebalo biti, a to je važan iskorak, korak prema naprijed, a ne korak unazad kako sada imamo. Jer mi imamo činjenicu za 570 korisnika koji sad primaju osobnu asistenciju i imaju status njegovatelja, od njih veliki broj korisnika će izgubiti to pravo. Znači, osim ako se ne radi o jednoroditeljskim obiteljima i onim propisanim kriterijima. Mi ćemo tražiti amandmanima da se brišu ti kriteriji, da svaka osoba s invaliditetom koja ima njegovatelja u kućanstvu, ukoliko je njima to potrebno, da može uputiti zahtjev i da može ostvariti pravo na osobnu asistenciju, a ne da to bude zapreka. To je ono glavnina od koje trebamo poći. Nadalje, svakako bi spomenula tu da je ministarstvo u procjeni potreba izgubilo i fokus da se radi o 7 dana u tjednu, a ne da se radi o 5 dana u tjednu. Propisano je da primjerice 3,1 sat dnevno je dovoljan za osobe s invaliditetom koje imaju status njegovatelja, a žive u jednočlanim kućanstvima i svim onim kriterijama, ako to uopće i ostvare, što je zaista sporno, jer je to opet korak unazad, jer oni imaju sada 4 sata dnevno. Tako da ćemo i to tražiti amandmanom da bude minimalno 4 sata dnevno, 7 dana u tjednu. Nadalje, propisat ćemo, tražit ćemo amandmanima da pomoć u kući nije zapreka u pružanju, da osoba ima i osobnu asistenciju i pomoć u kući. Jer kud imamo mali broj sati propisan ovim zakonom za osobnu asistenciju, tu još je zapreka i pomoć u kući. Jer nije bolje da pomoć u kući onda tehničke stvari odrađuje pomoć u kući, organiziranje namirnica, spremanje i sve ostalo, a zapravo osobni asistent radi poslove socijalnog uključivanja. Znači, totalno smo izgubili iz fokusa čovjeka, osobu s invaliditetom iz ovog zakona, a na uštrb birokratskih stavljanja njihovih potreba u razrede. Bartelov indeks i sve ono što udaljava nas od onog cilja, a to je izjednačavanja mogućnosti osoba s invaliditetom na socijalno uključivanje u zajednici.